Klišani su i ove godine pripremili bogat program kulturnog ljeta koji započinje ove subote ribarskom feštom. Često se Klišanima pridruže i stanovnici okolnih gradova i općina na fešti koja je zadržala svoj autohtoni dalmatinski štih. Obzirom na nešto manja financijska sredstva koja su ove godine izdvojena za organizaciju, općina se oslonila na lokalne izvođače i udruge kojih je respektabilan broj, a posebice na kulturno-glazbeno društvo Mosor, Spiritus Movens svih kliških veselica. Kliško kulturno ljeto ove godine se otvara u subotu 6. srpnja događanjem ribarsko večer u Kosi koje organizira kulturno-glazbeno društvo Mosor. Udruge su otprilike kulturno-glazbeno društvo Mosor koji nastupaju skoro svakodnevno na Kliškoj tvrđavi animirajući brojne turiste. Imamo klapu beseda, žensku klapu beseda i glazbenike s područja općine Kliško. Veliki broj manifestacija se održava na jednoj od najljepših pozornica pod vedrim nebom na tvrđavi Klis. Svakako tvrđava Klis je privlačena i za brojne turiste kao i za brojne izvođače, umjetnike. Tako ove godine imamo dvije vrhunske predstave, kazalište Moruzgla sa svojim brodolomkama i teatar Gavran sa predstavom sve o muškarcima. Cijelo ljeto angažirano kulturno-glazbeno društvo Mosor koji imaju kvintet, svaki drugi dan sviraju njihov kvintet ili njihov big band, tako da su oni u projektu svakodnevno skoro od podne do jedan i animiraju brojne turiste. Ove su godine angažirani 300% naša udruga sa koncertima na tvrđavi, kvintet nam svira ponedjeljkom, srijedom i petkom, a big band svaku nedjelju od 11 do podne sviramo. U najvećoj većini, ali je dobro, ima dosta stranaca, tako da je lipo svirati i kad te neko sluša i oni su zadovoljni s nama. Mosorovci sviraju domaću i stranu glazbu, evergreene i jazz, a reakcija publike je... Super, kad sviramo recimo neke stvari iz Brazila, bude Brazilaca dosta na plešu, tako da su vesele, baš je lipo. Radno vrijeme tvrđave je prilagođeno turističkoj sezoni. Radno vrijeme tvrđave je upravo od 1. srpnja produženo ujutro od 8,5 sati na večer do 20:30, tako da brojni turisti mogu posjećivati tokom cijelog dana i svaki dan u sedmici. I ovu godinu Uskočki boj uz mimohod postrojbi tradicionalno će se održati zadnju subotu u mjesecu srpnju. Radno vrijeme tvrđave je upravo od 1. srpnja produženo ujutro od 8,5 sati na večer do 20:30, tako da brojni turisti mogu posjećivati tokom cijelog dana i svaki dan u sedmici. Uskočki boj je jedna manifestacija rekonstrukcije povijesne bitke koja se dogodila 1537. godine. Tu bude otprilike od 250 do 300 sudionika iz raznih povijesnih postrojbi iz Hrvatske, ali iz susjednih država. Kliški boj prati i sajam starih zanata, a večer prije će veliki koncert održati Cinkuši. Ipak program je disperziran i po mjesnim odborima, tako da će se ljetni duh osjetiti i u Bročancu. Osim predstava i koncerta imamo filmske projekcije koje će se održati u Bročancu i na Kliškoj tvrđavi. Bročanac je naime rodno mjesto prvog splitskog filmaša Karamana koji je vlasnik i prvog splitskog kina Karamana. Uz dobru suradnju sa Mediteran Film Festivalom svaku godinu dobijemo dobre naslove koje prikazujemo svojim posjetiteljima. Ukupno se radi o 20 manifestacija, a sve su besplatne izuzev Kliškog boja i koncerta Klape na Klisu. Pozivamo sve do dobrodošle drage ljude da nam se pridruže i mislim da će svak naći za sebe nešto. Kliško kulturno ljeto se zatvara zadnjeg dana kolovoza putopisnim predavanjem proslavljenog alpinista i putopisca Stipe Božića naziva Putuj s mjesta. U Klisu se održala treća po redu likovna kolonija u organizaciji likovne udruge Art Klisa. Događaj je okupio 20 umjetnika koji inspiraciju uglavnom pronalaze u Kliškoj tvrđavi. Umjetnici dolaze ne samo sa šireg splitskog područja, već i iz ostalih dijelova Hrvatske poput Gospića, Stubičkih Toplica, Plitvica i Zagreba. Cilj ovakvih okupljanja je upoznavanje slikara međusobno, ali i upoznavanje s domaćim stanovništvom. Skupili smo se ovdje u vezi likovne kolonije sa nekih 20 učesnika i tema je raznovrsna. Slika se po želji, po vlastitom nahođenju. Šta ko hoće i tako, mada ljudi pretežno slikaju Klišku tvrđavu.
Jagoda Kecman ističe kako je jako zadovoljna likovnom kolonijom na Klisu i smatra kako je na ovakvim druženjima najvažnije upoznavanje slikara kako međusobno, tako i s lokalnim stanovništvom. Ovo je već drugi put da sam ja ovdje, jedna vrlo lijepa, ugodna, zdrava atmosfera. Slikara iz cijele Hrvatske, iz Bosne je bio slikar jedan, koji je već otputovao. Vrijeme nas je poslužilo, kao što vidite, da pače malo je i možda i prevrućano ovdje u ovom prekrasnom parku. Savršeno je, hrana izvrsna, ne znam odakle dobio taj catering, domaćini prekrasni. Mislim da je na ovakvim druženjima najvažnije upoznavanje nas slikara, ali i upoznavanje nas slikara sa domaćim stanovništvom koje doista dođe, pogleda malo onako sramežljivo naše. Zdravko Cota drži kako je putem žene vezan za Klis, te kako mu je jako drago na ovakvim kolonijama susresti prijatelje. U ovom slučaju moja bolja polovica je ocu Kliška. I onda često dolazimo na Klis, a na ovoj likovnoj koloniji imamo puno i prijatelja. I inspiracije za slikat uvijek se traži neki lokalni sadržaj. To svaka kolonija hoće. A na puno kolonija i ja idem. I ili se radi po fotografiji ili prethodno napraviš ovako neki crtež i radiš. Ali ne mora, nije, mislim, zadano. Ako je likovno rad dobar, ne mora biti tematski zastup. A na Klisu mi je drago, osim ovih dan koji je 35 stupanja, ovdje, pa smo u jednoj vodi. A ovaj park mi je uvijek bio interesantan, i lani, preklani, i tek sad ove godine ga se kako. Jadranko Gizdić drži kako glavne motive pronalazi u svom rodnom Klisu, te ističe kako je mir glavna poruka likovne kolonije. Ja sam došao, gospođa Koljanić me pozvala, me vrlo rado, ja sam porijeklom s Klisa. Ovdje sam jedno 600 godina, porijeklom tek sam sad, tako da i velika mi je čast biti ovdje, biti u svom zavičaju i tematski obrađivati teme Klisa, naše borbe vječne za slobodom, vječne borbe za pravdom i poštenjem i tako dalje, bez obzira na ugnjetivača koji u tom trenutku je pa nije, uvijek vječna borba. Tako da borba i sad traje, da ostanemo svome, da se borimo za svoju dicu, da ta dica imaju svoga posla, da ne idu van. Tako da šaljemo neku poruku, znate, da bude mir, izuzetno je potrebna mir, izuzetno je potrebna tolerancija među ljudima, izuzetno je potrebna kultura, da napredujemo, da nema nikakvog vandalizma, da možemo svi zajedno raditi, da ljudi sjedi Hrvatske i van Hrvatske dolaze kod nas, da budu dobro počašćeni, mi dolazimo kod njih, tako to je divno. Robert Hinkelman ističe jako dobro društvo te se raduje svakom novom susretu na likovnoj koloniji u Klisu. Društvo je fenomenalno, znači dobro smo se uklopili, je li tako? Čute, slikari su zapravo jednostavni ljudi, isto koji kipari, onda nema tu neke velike mudrosti. Znači, družiti se, napraviti lijepa dijela, ostaviti i svi imaju koristi, mislim. Umjetnici su jedinstveni u svom zaključku. Klis je jedinstveno mjesto inspiracije koje upravo snagom svoje prošlosti u kombinaciji s prirodnim ljepotama neiscrpno nadahnjuje. Memorijalni malonogometni turnir Stanislav Majić-Ano okupio veliki broj sudionika iz cijele Hrvatske, ali i brojnu publiku. Turnir je organizirala sportska udruga Pravosudna policija zatvor u Splitu u čast svom preminulom kolegi i prijatelju Stanislavu Majiću-Čani. Danas je ovdje organiziran peti memorijalni malo nogometni turnir za Stanislava Majića Čanu. To se radi o djelatniku službenika zatvora u Splitu koji je bio voditelj odjela osiguranja. Radi se o osobi koja je, sama vidite po ovome svemu što se ovdje događa, bila upečatljiva u svome životu, ostavila dubok trag i eto ovaj način na koji ga mi svake godine osjećamo na njegov život i njegov rad u zatvoru u Splitu. Što se tiče samog turnira, čuli ste i sami u ovim govorima koji su prethodili da je ovo peti memorialni turnir. Prvi je bio organiziran onako, da tako kažemo, na brzinu i sve je to iz godine u godine raslo. Evo, ovo je
po mom mišljenju najbolje organizirani turnir. Znači svake godine imamo i sve više sudionika i sve smo kvalitetniji jer učimo iz onih prethodnih godina. A ono što je najbitnije u ovome svemu, to je to zajedništvo. Naime, naš posao koji radimo po zatvorima i kaznionicama, ljudi percipiraju možda kroz medije na nekakav drugačiji način, ali mi smo svi isto samo ljudi sa svim svojim obiteljima, sa svim svojim vrlinama i manama i sa svim onim ljudskim potrebama koje imamo. I ovo je način da ti ljudi iz različitih sredina, koji se možda godinama rade u zatvorskom sustavu, a ne vide se, eto, podruže se na ovakav način. I vrlo smo ponosni na to da smo na neki način vodilja u zatvorskom sustavu, jer se sada organizira sve više i više turnira. Dakle, i drugi zatvori i kaznionice to rade i mi odlazimo u druga mjesta i tako, eto, širi se prijateljstvo, ljudi se upoznaju. Organizator turnira Mate Buljan ističe važnost održanja samog turnira ne samo zbog rekreacije, već i zbog upoznavanja i održanja kolegijalnih odnosa pravosudnih policajaca. Ovo je bitno zato što mi, recimo, kolegu recimo iz Šibenika, iz Zadra, iz Gospića, mi možemo raditi 20 godina ne upoznat ga. Ovako kad su ova zbivanja, ovi sportski neki događaj, mi se tu vidimo, podružimo, obično se vidimo na sudu sa lisicama, sa pištoljima, u maricama, ono, sviramo, u hodniku namignemo, ne smijemo ništa drugo, a ovdje je atmosfera opuštena. Tu je danas bilo predstavnici, bila naša pomoćnica ministra, šefica zatvorskog sustava Jana Špero, bio je načelnik središnjeg ureda iz Zagreba, bilo je tu nekoliko upravitelja, bilo je oko 200 pravosudnih policajaca i djelatnika ministarstva pravosuđa, tako da je to jedna lijepa stvar, prvo na sportskom terenu, a drugo na tribinama, poslije gore na zajedničkoj večeri, da se malo opustimo, da malo porazgovaramo. Ovdje se ljudi sastanu koji su radili skupa ima 20 godina, počeli raditi, nisu vidjeli 20 godina, pa se na jednom ovakvom turniru vide i to su lijepe stvari što se događa na ovakvim susretima. Sin preminulog Stanislava Majića, Vlado Majić, drži kako održanje memorijalnog malonogometnog turnira obitelji znači jako puno, ali također ističe i važnost same socijalizacije pravosudnih policajaca. Socijalizacija njih kao institucije je također jako bitna, da se sprijatelje, da funkcioniraju kao jedan, jer ipak su oni jedno tijelo. Bar bi trebali biti jedno tijelo. Jel? Mislim da je to ono što je potrebno za njih. I istina Bog, takvi turniri egzistiraju i u ovome trenutku. Imamo turnire na raznim mjestima, u Glini, u Gospiću su bili zadnja dva turnira, sad je tu i tako. U svim krajima Hrvatske oni imaju u planu održavati te turnire, neki već održavaju, a neki koji nisu imaju u planu to napraviti. Održanje malonogometnog turnira važno je zbog uspomene na Stanislava Majića, ali za pravosudne policajce iz svih dijelova Hrvatske, kako bi se druženjem i rekreacijom što bolje upoznali, ali i zadržali prijateljstvo.